Eto, mi danas na ovom vašeru kod gospodina koji je već doživio svoje susede za Karajcu i Stoca, pa on može malo ispričati događaj šta se dešavalo sa njegovim lijekovima. A on je dao lijekove, ostala je bez kose. Sa kako su lijekovi, šta su, ja to ne znam. Ona mora znati i danas. I danas ona kada je opana kosa, smanji se te lijekove, troši kosa i iđe napad. Eto vidite, naši lijekovi iz Karajcina recepata postali su lijekovi i 100 godina unazad. Čak nego što su bili naši stari liječili, gospodo. Kako se zovete, gospodine? Kutleša Jozo. Jozo, zdravo bio 100 godina. A ta što je se liječila, ta je bila Kutleša, odnosno komšika mi, Anka. A odata je u Vilenčinoj Bristi. Aha, i kako je sad gospođa, je li dobro ili? Ma, eto, kad ovdje imalo smanjenje kose, ona te lijekove prošli i ponovo je. Aha, aha. Dajte njoj ovakav moj broj, pa ćemo joj još bolje pomoći kroz to. Oči. Ne treba plaćati ništa stavo što sam vam dao taj broj telefona. Dobro. Evo, lijepi pozdrav, želim vam sve. Hvala. Ženja. Najbolji.